Galenika-Fitofarmacija preporučuje: na vreme suzbijte kruškinu buvu i krvovu vašu jabuci insekticidom Furioso. U voćarskoj proizvodnji se svake godine susrećemo sa novim izazovima. S obzirom na to da je u Evropi i kod nas nekoliko insekticida sa širokim spektrom delovanja na štetne insekte ukinuto zbog nepovoljnih toksikoloških i ekotoksikoloških svojstava, sada sprovodimo usmerenu zaštitu na ciljane štetne insekte primjenom novih visokoefikasnih insekticida. Furioso je insekticid koga odlikuje jedinstvena dvosmerna sistemičnost. Naime, kreće se ksilemom od korena prema lišću i floemom od lišća prema korenu i na taj način prati vegetativni porast biljke. Ovo je veoma važno jer upravo Furioso suzbija kruškinu buvu, najopasnijeg štetnog insekta kruške, koji doleće na vrhove mladara, a to su mjesta gdje upravo Furioso dospeva. Njegova primjena u zasadima kruške je pozicionirana od fenofaze precvetavanja, a to je upravo fenofaza u kojima se nalazi veliki broj zasada kruške u našoj zemlji. Furioso izuzetnu efikasnost pokazuje u suzbijanju kruškine buve i to u stadijumima razvića bela do žuta jaja kao i na početku piljanja larvi. Zbog svoje sistemičnosti dugo se zadržava u tretiranoj biljci kruške, pa će poljoprivredni proizvođači imati pouzdano rješenje u zaštiti zasada od kruškine buve. Pored izuzetne efikasnosti u suzbijanju kruškine buve, Furioso je jedan od retkih insekticida koji suzbija krvavu vaš, koja predstavlja sve veći problem u savremenim sistemima gajenja jabuke. Pored primjene insekticida Furioso, podsjećam poljoprivredne proizvođače da će nakon fenofaze cvetanja u zasadima jabuke sa porastom temperatura krenuti sa letom i polaganjem jaja, lisni mineri i jabukin smotavac, a to je upravo pravi moment za primjenu insekticida Harpun. Harpun predstavlja standard u zaštiti jabuke i breskve od smotavaca, odnosno sprečavanja crljivosti plodova. U praksi je dobro poznato da se Harpun primjenjuje u momentu maksimuma leta leptira smotavaca, odnosno kada ovaj štetni insekt krene sa polaganjem jaja. Najvišu efikasnost ispoljava kada se na insekticidni depozit polože jaja ili kada se istretiraju sveže položene jaja. Pored ovicidnog, Harpun pokazuje izuzetno larvicidno djelovanje tako što ometa preslačenje larvi dovodeći do njihovog uginuća i na taj način predstavlja jedno od najboljih rješenja za suzbijanje prve generacije jabukinog i breskvenog smotavca. Furioso i Harpun su insekticidi koji imaju potpuno različite mehanizme djelovanja, pa se mogu implementirati u programe antirezistentne strategije, tačnije naizmenično koristiti, pružajući pritom zaštitu od ekonomski najznačajnijih štetnih insekata.